Dobar dan i dobrodošli u još jedan video o Pythonu u kojemu ćemo učiti sada o matematičkim funkcijama unutar Pythona. Znači, kao što smo već spominjali, evo prvo otvorimo idle, ja sam ga već otvorio ovdje. Kao što smo spominjali, možemo u Pythonu koristiti dva tipa podataka. Evo print, pa recimo idemo ispisati određeni string, evo ga, pa idemo ispisati više stringova. Tu nam pomaže znak zbrajanja, znači možemo ispisati koliko god stringova hoćemo. Dok koristimo znak zbrajanja između, on će sve te stringove lijepo zbrojiti, lijepo ih uzeti u jedan komplet i ispisati tako. Dok se u matematičkim funkcijama, evo recimo print 5 plus 6, on zbraja ta dva zadana broja. Dakle, ponovili smo da zbrajanje se jedino u naredbi koje se može koristiti i kod stringova i služi za spajanje istih u cjelinu, dok zbrajanje kod matematičkih brojeva, kod brojeva računa. Pa evo idemo, već znamo zbrajanje, možemo zbrojiti i više brojeva, evo čisto probe radi, evo ga. Sada možemo preći, u Pythonu imamo također množenje, dijeljenje, oduzimanje, pa evo idemo krenuti od oduzimanja možda, nakon zbrajanja sada. Ono se piše sa minusom normalno. Možete također zbrajati, oduzimati više brojeva, možete biti i u minusu, sve to Python lijepo računa. Množenje se piše sa zvijezdicom, znači neki broj, zvijezdica, drugi broj. Zvijezdica Pythonu označava množenje. Naravno i u množenju možemo množiti sa više brojeva, to uvijek možemo, evo sa 0 množimo 0 će ispast. Dalje imamo cijelobrojno dijeljenje. Ono se izvršava sa kosom crtom. I ono će vam ispisati, znači u Pythonu postoji jedna zakučka. Dakle, kada dijelite normalno recimo neke brojeve, on će izbaciti. Ali kada dijelite recimo 9 sa 4, samo 4, on će vam izbaciti broj 2. Jer 9 u 4 stane 2 puta. Neće iza decimalne točke ništa pisati. Zato se iza broja 4 mora staviti decimalna točka kad se piše, kako bi on to izbacio. Pa možemo ovako napisati 4.0, evo ga. Sada je napisao točno rezultat. Sada to ćete vidjeti kako vam kad u programu treba. Nekad je korisnije koristiti ovo, nekada ovo, pa ćete vidjeti šta vam bolje paše. Isto ćete dobiti rezultat i ako napišete 9.0 podijeljeno na 4 ili bez čak nule možete 9 točka podijeljeno na 4. Uvijek ćete dobiti taj podjednaki rezultat kod dijeljenja. Dalje imamo ostatak kod cijelobrojnog dijeljenja. Znači, recimo da hoćemo podijeliti 6 na 5 i vidjeti koliko nam bude ostatak. Evo ovako, dobijemo taj zapravo ostatak. Kako to funkcionira? Znači, 6 se podijeli na 5 puta,
6 minus 5 je 1, 1 dalje dijelimo s 5, kako već ide dijeljenje. Taj 1 tu dobijemo. Za šta nam je to korisno? To nam je kasnije jako korisno pri pregledavanju da li je neki broj cijeli, odnosno da li je neki broj višekratnik određenog broja. Ako je, tu će biti uvijek vraćena nula. Ako nije, bit će neki drugi broj. No, o tome ćemo kasnije. Sada još ostaje naredba jako bitna, potenciranje. Znači 3 na kvadrat, recimo. Potenciranje se piše sa 2 zvjezdice. Znači baza, pa 2 zvjezdice potencija. Znači 4 na drugu je 16. Evo recimo 2 na treću je 8. Zato što je 2 puta 2 4 puta 2 8. To bi bile recimo te osnovne funkcije, te osnovne naredbe za zbrajanje, oduzimanje, dijeljenje, množenje, potenciranje u Pythonu. Za sada. Kasnije bi mogli još... ovo je za sada sasvim dovoljno. S ovim još možete probavati, testirati, igrati se kod kuće na računalu ili mobitelu. Dok ne skužite zapravo kako radi, makar je ovaj dio zapravo vrlo jednostavan. Jer je česta matematika, samo zbraja, oduzima, kao kalkulator. Možete probavati sa više znamenki, upisivati jednu iza druge sa ovim točkama bez točki kod ovih dijeljenja. Samo vaša mašta je granica gdje ćete stati sa isprobavanjem i što ćete sve pokušati. Hvala vam na pažnji i ugodan dan.